ovo sadašnje. Sadašnje? Ne mislim nego prošlo? Možda prije rata, ali... Zašto? Zato što je bilo puno bolje. I što sam bila u svom gradu, a ne negdje na strani. Pa ne znam, nisam baš, ali tu po priči, ovo prije rata, ovako, u vrijeme komunizma je to, kažu je to bilo fino. Ne znam, to sam po priči čuo šta ja znam sad. U koje vrijeme bi se vratio? Pa mladost kao svak. To je, koje godine? A pa to su, pa to su neke godine kad se je bilo srednja škola, studenti, tako. ne mogu vam priči. Pa ne bi se vraćao uopće, nije. Dobro mi je sada i bilo mi prije. U vrijeme kad nisam ništa razumio i kontao neke stvari. A to bi bilo? Pa to bi bilo dok sam bio još mlad. I malo. 1975. Zašto? Što je tada bilo? Uživo svak. Mladi ste bili. Blago onom koji je tad živio.